smo ko mladost, fakat ova škola budi samo radost. Foto slike stare, sve poznata raja, svaki razred zna se, od septembra do maja. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, bura je simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, bura je od simpatije. Odjednom smo hrabri, sigurni u sebe, straha je sve manje, mi idemo dalje. Sad smo face prave, sređena saznanja, školo moja draga, izgledaš mi manja. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, bura je od simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, bura je od simpatije. Treba da se prašta, sve što bilo je loše, kriva je naša mašta. A sada dio, hvala vam na brizi, ipak kad se skonta, sve smo bliže knjizi. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, bura je od simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, bura je od simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, bura je od simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je. Srdačan pozdrav poštovani nastavnici, dragi maturanti i ostali gosti. Dobrodošli na Matoušku večer maturanata generacije 2014-2023. Iskreno vam se zahvaljujemo što ste došli na našu svečanost i čast i što smo večeras u vašem društvu. Nadamo se da će vam biti ugodno gledati večerašnji program i da ćemo se svi lijepo zabaviti. Teško nam je što se rastajemo, 9 godina smo proveli zajedno u školskim klupama i mimo njih. Međutim, uzbuđeni smo zbog daljeg školovanja i upoznavanja novih prijatelja. Sve što nam se desilo, pamtit ćemo i čuvat ćemo kao uspomen. Vjerovat ćemo sebe i nećemo se predavati bez obzira šta nam se u životu događa. Dragi razrednici, mnogo cijenimo vaš rad, trud, vodstvo, podršku, ali i kritiku i kaznu. Dobro su to životne lekcije znale biti. Hvala svim uposlenicima školi, a posebno našoj direktorici, koja se također zalagala za nas, vodila nas i bila na vjetar u leđa. Ovom prilikom pozivamo direktoricu škole Marušić Mizamu da primi zahvalnicu za školu, skromni poklon učenika 9.1. odjeljenja, a direktorica će zahvalnicu uručiti Imamović Kiara. Srdečno pozdravljam, posebna mi je čast biti ovdje, dragi naši maturanti, posebno onaj, ne mogu ni pričati, znači posebnu emociju imam, tako... gledaj
odajući ovoliku mladost i ljepotu. Neću vam oduzimati mnogo vremena i pričati vam o tome kako ste na velikoj prekretnici između djetinjstva i odrasle dobi. To su vam već svi uveliko napunili glavu. Želim da postanete dobri ljudi, da se borite za svoje snove, budite uporni u tome, čuvajte one koji volite, poštujte svoje roditelje, mnogo uspjeha, zdravlja i sreće. Uživajte u ostatku vašeg programa. Hvala vam. Zahvaljujemo se direktorici na lijepim riječima. A svima vama još jedna veliko hvala na nezaboravnih 9 godina koje smo proveli zajedno. Sljedi večera, a nakon toga ćemo nastaviti sa našim programom. Natjerati da ih slušaju. U naše odjeljenje su dolazili i odlazili učenici. Iz ove škole izlazimo u sastav u kojem smo se prvi put okupili oko učiteljice. Uprkos svim nedaćama koje su nam se desile, uspjeli smo ostati ujedinjeni i doći do kraja ovog našeg zajedničkog putovanja. Naravno, ne bismo to mogli bez naše razrednice i nastavnika koji su nam bili podrška. Hvala im na tome. Svako je poseban sam po sebi. Pogledajmo to neponovljivo odjeljenje. A na to četak. Za školu nije marilo, cure uvijek vario, one su na prič padale, ljubav su se nadale. Balta Emi. U školi zbog zgrada nije bio, ali opravdanje nije krivo. Beričala, ti bi dječak iz prve grupe dobio je sve osim nule. Bjelić Helmas, uvijek poseban bio, na času puno trubio, jačina se pravio, sa nastavnicima rat vodio. Mirna je bila, u prvoj klupi je sjedla. Slatka i niska, ali ne sa svim tako bliska. Gači Čensa. Da ne znam, mnogo svi su znali, ali dvicu za prolaz svi bi mu da. Uvijek joj govorili malo glasnije, ona fina, tiha uvijek bila, dobro srce imala, ovaj razred je potom krasila. Uvijek je stil je bio, svima drag i mio, nikom je zlo nije nanio. Malo čak, prema svima fin je bio, osmijeh nije krio, sa malo riječi i mnogo govorio. Muc Čarnaš, prva mjesta osvajao. Imamović Kjara, nikad nije učila, tek na kraju mozak je uključila. O časovima brigu nije vodila, ali nam je odmor u hranu donosila. Jaša Skahčnega, ljepotom je sve odijela, poznata po loknicama je bila. Živčana je znala biti, ali smo ih pagotivili. Junuzović Ilha. Pričat nije volio, za dvicu se često borio. Karahođić Amer. U centru pažnje morao je biti, na svaku dodati i loncu poklopac biti. Lopo Eni. Zabavljač je pravi, u društvu sve zabavi.
Vasić Arsio. Bio je lijep kao slika, za djevojke sada kao Milka. Sima je osmijeh bavila i posebnom energijom izračila. Matematiku je dobro znala, ali engleski nije zanemarivao. Šulj Ajša. Uvijek mirna i fina je bila, ljubav prema prijateljima nije krila. Što se raštajimo, baš nam je žao, ali barem niko od nas nije pao. Ovo nam je zadnja šala, nastavnici, od srca vam hvala. Osnovna škola, najljepši period svakog čovjeka, nisu pogriješili. Od trenutka kada smo prošli onu žutu kapiju ispred velike zgrade, naša nezaboravna avantura je počela. Na vratima nas je dočekala naša draga učiteljica Sejde Fakevi. S njom smo proveli najzabavnije, najvrijednije i najveselije godine škole. A onda nas je učiteljica Zajmov Čioleta uozbiljila i pripremila za prelazak u predmetnu nastavu. Dođe kraj ovom ozbiljnom dijelu, kao da smo jučer stajali u voziću ispred škole, držeći se za ručice, čekali naš red za ulazak u školu. Beskrajno hvala našim divnim učiteljicama, koji su nas povele ovim putem i gurale nas naprijed, koračajući zajedno s nama. Sigurno se sjećate dječice koja su trčkarala oko vas. A mi evo krećemo novim nepoznatim stazama, okrećemo nova poglavlja naših života. Drage naše učiteljice, iskreno se nadamo da ste ponosni na nas. Mi na vas jesmo. Veliko vam hvala za sve. Zamolila bih vas da nam se pridružite. Bili najbolji priznajemo.
i nadamo se da ćete nam to oprostiti i pripisati našem djetinjstvu i odrastanju. Bili ste nam ulozi druge majke. Obraćali smo vam se za svaki problem koji smo imali, a vi ste nas strpljivo slušali i savjetovali. Sa svima smo se mogli zezati, smijati, pričati i uživati, ali samo je bilo nešto posebno. Pružili ste nam sve što nam je bilo potrebno. Možda smo nekad manje radili, a više pričali, ali morate nas shvatiti. Izbjegavali smo da dobijemo loše ocjene. Na kraju, kad sve saberemo i oduzmijemo, bilo nam je lijepo s vama i zahvali smo na svakom trenutku provedenom zajedno. Zasigurno ćemo vas pamtiti kao osobu toplog srca i osobu koja svoje znanje i životno iskustvo nesebično dijeli s drugima. Razvijem se, molim vas da nam se pridružite. Pismenoj, sumnjivi nastavnici nisu nijedni.
kao što često biva. Kasno shvatimo da nam se neprimjetno umukao pod kožu i da smo ga svi zavoljeli. Nažalost, napustio nas je iznenada. Uslijed teške bolesti i otišao na bolji svijet. Živjet će u našim srcima i mislima dok živimo mi i nikada ga zaboraviti nećemo. Sad vas molim da ga se sjetimo sa jednom minutom šutnje ili fatimom. Razredniku Begovac Mumi. Sretni smo i drago nam je što ste baš vi naš razrednik i što ste nas naučili mnogo toga. Naučili ste nas da budemo pravedni i pravi i da nikada ne odustajemo. Naučili ste nas da poštujemo starije, da budemo uporni i marljivi do ispunjavanja naših životnih želja i ciljeva. Za ovih par godina smo vas procijenili kao čovjeka koji je uvijek iskren, pošten i hrabar. Mnogo smo vas zavoljeli i uvijek ćemo vas zasjećati. Za sve naše uspjehe ste najviše zaslužni vi i kao zahvalu za sve to odlučili smo da vam damo jedan znak pažnje i zahvalnosti. Nadamo se da će vam se svidjeti. Molimo vas da nam se pridružite kako bi vam uručili naš poklon i bila bi nam čast da nam se obratite. Ništa bit pametno u ovom kratkom periodu i ne znam šta vam već nisam spomenuo. Iako nam razredništvo teško pada i dodatno nam je postao nekako ipak kad dođe do ovog čina da vas ispraćamo, pomiješaju se sve emocije i nekako ipak smo prepuni ponosa što smo izveli još jednu generaciju divne djece. Ja vam od srca želim prije svega da vas služi zdravlje i sreća i naravno da sve vaše želje se ostvare. Naravno neće se ostvariti same od sebe, nego trebate svojim trudom i zalaganjem krenuti prema njima. Hvala vam još jedan put. Ja ipak mislim da kroz osnovnu školu mnogo više utjecaja ostave vaši učitelji i učiteljice, pa ću ja iskoristiti ovu priliku da pozovem i vaša učitelja Bogu Harca. Svi napraviti uvijek. Izvolite. Hvala vam. Voljeli da se zahvalimo i našem učitelju Lopo Harisu koji nas je naučio mnogo toga. Dragi naš učitelj, naučili ste nas da se borimo i da budemo hrabri i uporni. Da se volimo i da se uvijek borimo za svoja prava. Kroz godine koje ste nas naučili, mnogo smo vas zavoljeli i uvijek ćemo vas se sjećati. Također se nadamo da vi nas niste i da nas nećete zaboraviti. Sad vas molimo da nam se pridružite kako bismo vam uručili poklon i željeli bismo da nam se obratite. Dobro večer, jesam vam velikom. Čast mi i zadovoljstvo večeras ovdje biti sa vama. Pred vama je jedan sad period nastavljanja dalje, pred vama je budućnost. Vi sad vjerovatno razmišljate o upisu u srednje škole i mislite vjerovatno da je ovo sad za vas jedan najteži period, ali ja bih se s vama rado zamijenio. Naravno, svi smo mi to tako mislili i normalno je, u životu će biti uspona i padova, ali je najbitnije da vi ne zaboravite nakon tog pada odmah ustati. Svi će vi, ako Bog, da završite škole i postati inženjeri, dobri zanatlije i nije uopšte bitno šta ćete završiti, ali ono što je najbitnije jeste da ostanete dobri ljudi, da budete čovjek.
Nadam se da sam ostavio jel, neki trag, da ste vama, da ste nešto naučili, da će vam koristiti jel, dalje u daljem školovanju i prije svega jel, volio bi da me pamtite kao čovjeka pa tek onda kao učitelja. Hvala vam što ste me pozvali i sretno vam u životu. Podržavali i davali nam vjetar u leđa kada je to bilo potrebno. Zbog toga vam veliku hvala za ovih 9 godina. Sada pogledajmo priču o nama, jedinstveni 9.3. Brži su sve. Kuća Brkata uvijek bio, a sad cure iz Zemce spadu. Kraljica skandala uvijek je bila, autoritet svoj nikad nije krila. Dobra osoba zvali smo i mi, a ona se zapravo zove Emi. Na ekskurziji se budila glavna bila i glas izgubila. Drama queen razreda je bila, ideje svoje nikada nije krila, strah i trepije krvi bi joj zaigrali kad bi razrednik Mirza rekao priču s mani. Prepisivanje je jača strana, slanika je bila, tu je Hana. Uvijek je bila, pismene testove vješto je riješila, knjiga prijatelju je bio, sve dok Numo u razlju nije uletio. Mala i stidljiva je bila, na Sašike nikada nije krila. Pik na emu uvijek je imala jer joj nikad nije štimala, smjelost glavna vještina joj bila, svaki predmet uvijek prepisala. Rifat je tu da ti oko poslova pomogni, ali bez obzira na druge, u školi ti uvijek odmogni. Hodajući ruter uvijek je bio, internet od razreda uvijek je kriv. Cicko nadimak mu dali, sa razredom on voli da se šali. Sreću nije kriv. Pametan uvijek je bio, vještine nije imao, ali je zato Arun zvario. Glavne fore iz njenih usta su izlazile. Iskrenost na prvom mjestu uvijek je bila, za drage osobe ona je uvijek mila. Skoši lopta prijatelju stari, uvijek je jake naravi. Tvrdoglav uporan, smiješan i naporan, lud i hrabar, za njega riječi su prave, jer njegove ideje nas uvijek koštaju glave. Elza crtač, omiljen joj bio, srce tajni uvijek to je krivo. Matematika predmet nije joj išao, dok joj dječak s crnom kosom nije prišao. Kao Jelka godinama blješti, po hodnicima glasno kreštali, a u našem razredu najbolja atmosfera, gotov je film, završena je naša era. Nakon svega želimo da se zahvalimo našim razrednicima i učiteljima koji su sve ove godine bili velika podrška za nas. Zalagali se za nas i činili sve da naše odjeljenje bude što bolje i što uspješnije. Vi ste jedan od razloga naših velikih uspjeha. Hvala vam za suport.
podršku koju ste nam pružali ove godine, davali nam vjetar u leđa kada je to bilo potrebno, te uvijek bili za nas u bilo kojim trenutku. Naučili ste nas da budemo hrabri i ustrajni i da nikada ne odustajemo od svoga cilja. Naučili ste nas da budemo ljudi. Upoznali nas sa realnošću života i svakog dana ste nam pružali neizmjerno poštovanje i ljubav. U našim sjećanjima ostat ćete kao vrijedni, hrabri, plemeniti i veoma dobri ljudi, koji smo mi od prvog dana prihvatili i zavodili. Nadamo se da će i na pamet prodobiti. A sada bismo zamolili našeg razrednika Ljene Pjetru da nam se pridruži kako bismo Sikira Vera Vrećina Vema uručili s kamni poklon u znak zahvalnosti što je bio uz nas. Emocije ne mogu da ne prorade, iako nismo od šestog razreda zajedno. U protekloj školskoj godini smo bili zajedno i veoma sam ponosan na vas, na vaše rezultate koje ste postigli. I želim vam svu sreću u budućnosti, a možda ćemo se viđati u srednjoj školi neki koji pišu i predajem. Ne mogu da ne spomenem bivšeg razrednika Nisveta Smaka koji je dobre temelje udario, pa eto ja sam nastavio i završio. Hvala još jednom i želim vam svako dobro. Ljudi. Posebno zahvalno želim da kažem da uručim dva učenika. Kada radimo programe kulturno-umjetničke programe, bilo kakve programe nevezane striktno za nastavu nego za promociju škole, uvijek su tu bili učenici koji su stajali rame uz rame sa mnom i s nama svima nastavnicima koji su nam pomagali i uvijek bili desna ruka. Mislim da ćete naslutiti o kome se radi. Ja bih pozvala Amara Imamovića prvenstveno da mu uručim zahvalnicu škole za nesebičan doprinos kulturno-umjetničkom radu škole, za tehničku izvedbu školskih aktivnosti, za ljudstvo i drugarstvo. Istu zahvalnicu. Mislim da je dovoljno od mene, pošto sam vam govorila cijelu godinu i pričala cijelu godinu, sretno vam još jednom. Života na koji danas svi zajedno stavljamo tačku. Danas imam tu čast da imenom i prezimenom prozovem one najhrabrije i najpredanije od svih nas. 8 naših kolegica i 6 kolega, koji su svih 9 godina osnovnoškolskog obrazovanja imali primjerno vladanje i odličan uspjeh, dobit će pohvalu nastavničkog vijeća. 2 njih koji su tokom školovanja imali odličan uspjeh i svih predmeta i primjerno vladanje tokom cijelog školovanja dobivaju posebnu diplomu, koji će uz prigodne poklone uručiti direktorica Marušić Nizama. Pohvalu nastavničkog vijeća dobivaju Imamović Amar, pohvalu nastavničkog vijeća za odličan uspjeh i primjerno vladanje.
Nastavničkog vijeća za odličan uspjeh i primjerno vladanje. Škuli Ajša, pohvalu nastavničkog vijeća za odličan uspjeh i primjerno vladanje. Softić Muharem, pohvalu nastavničkog vijeća za odličan uspjeh i primjerno vladanje. Thank you.
upoznam. Ponosni smo što si baš ti bila dio našeg razreda, što si baš ti učenica generacije 2014-2023. godine. U našim očima uvijek ćeš biti ogledalo truda, rada, hrabrosti, upuštanosti i uzora. Još jednom hvala. Yeah.
Koga ćete prvo?